Pa tako je, ovdje smo u rektoratu Riječkog sveučilišta u društvu gospodina Vojka Obersnela. Ne znam da li sam ja njegov gost ili on naš, oba dvojica smo u stvari gosti u ovoj zgradi, ali Vojka Obersnel je lukavo iskoristio priliku da bi pobjegao sa sastanka koji je sigurno dosadan, jer su svi sastanci dosadni, da bi i rađe će podnositi naša pitanja. Ovdje je gradonačelniče, a sad na ozbiljne stvari. Formirao se taj još jedan stožer za obranu Hrvatske Rijeke. Je li to stvari izmiču kontroli ili su ipak marginalne pojave? Pa ja vjerujem da se radi o marginalnim pojavama. Dakle, prije svega nije mi baš jasno od koga bi to Rijeku trebalo braniti, pogotovo ne Hrvatsku Rijeku. Već sam o tome govorio, većina projekata koji su na neki način izazvali buru i reakcije su projekti koje provodi Muzej moderne i suvremene umjetnosti, na čijem čelu je Slaven Tolj, hrvatski branitelj, čovjek koji je sudjelovao u obrani Dubrovnika. Mislim, moram priznati da mi je teško zamisliti da netko ima nešto protiv njega. No, s druge strane, vi ne sudjelujete u programu, ili tako? Niste umjetnički direktor ni ravnatelj, ali program praktički koincidira sa vašim i ideološkim i svjetonazorskim shvaćanjem. Da li ste vi uvjetovali na neki način kako će cijeli Rijeka EPK 2020 trajati i izgledati? Pa ja se nikada nisam miješao u umjetnički sadržaj rada bilo koje institucije, od Hrvatskog narodnog kazališta, gradskih muzeja, pa tako naravno niti u program Europske predstavnice kulture. Naravno da sam pročitao onu prijavnu knjigu kojom smo i dobili Europsku predstavnicu kulture. Naravno da sam informiran o onome što će se dešavati. U tome što će se dešavati ima stvari koje se i meni sviđaju ili ne sviđaju. Međutim, to je pitanje umjetničke slobode i mislim da je neprihvatljivo da u jednom demokratskom društvu neko se usudi utjecati na umjetničke slobode. No, doista, pojava crvene zvijezde, jugoslavenske zastave i vaši oponenti će reći praktički forsiranje toga antifašističkog partizanskog dijela Rijeke izazivaju prijepore u određenom dijelu stanovnika Rijeke. Pa gledajte, kad govorimo o tome što izaziva prijepore ili ne izaziva prijepore, dakle, program je, rekao bih, otvoren, uključiv, kao što je to i sam grad Rijeka. Dakle, niko ne postavlja pitanje kako to da se, recimo, već počeo odvijati program u kojem je na 120 bilborda, odnosno jumbo plakata po cijeloj Primorsko-goranskoj županiji su izvješene slike sa Golog otoka kojeg su radili umjetnici koji su tamo boravili i svako na svoj način dao pogled na tragediju koju su proživljavali ljudi zatvoreni na Golom otoku. Dakle, to je normalno, to se smatra nečim što je valjda prihvatljivo. Da se prisjetimo partizana koji su oslobodili Rijeku pa i cijelu Hrvatsku, koji su omogućili da Hrvatska, dakle, danas postoji u ovim granicama, koje je potvrdila onda Banninterova komisija, a koju su kasnije obranili hrvatski branitelji, ja stvarno ne vidim da je u tome nešto sporno. No, taj novi stožer o kojem govorimo, stožer za obranu Hrvatske Rijeke, prijeti tim mirnodopskim akcijama. Kad smo ih pitali malo o čemu se radi, oni kažu pa svim dozvoljenim sredstvima od, ne znam, ležanja na cesti i nedozvoljavanja da se postave ti programi. O kojim je konkretno programima riječ koje njih iritiraju, osim naravno i već viđene jugoslavenske zastave i tako dalje. Njih praktički nervira nešto što će se tek događati. Pa ne znam, evo sutra je recimo premijera opere Tristan i Izolda koja se odvija u sklopu programskog pravca Doba moći, dakle u sklopu kojega se odvija i ovaj program vezan za Goli otok, dakle okolih sjećanja, kao i dio programa vezan za postavljanje betonske, a ne crvene zvijezde na riječki neboder. Ne znam, možda će danas protestirati ispred Hrvatskog narodnog kazališta zbog izvođenja opere Tristan i Izolda. Možda misle da je trebao to biti neki hrvatski autor, a ne Wagner. Dobro, ali sad doista
Da li vas je strah da će se nešto, da će nešto izmaći kontroli? Jer oni kažu, nećemo dozvoliti da se postavi zvijezda, niti da se izvede ta jugo-joga famozna, o čemu se uopće i radi s tom jugom-jogom. Pa gledajte, jugo-joga je prije svega jedna akcija na koju bi vjerovatno svi oni kojima je antifašizam drag trebali biti zabrinuti. Dakle, radi se o jednoj interakciji umjetnika i građana u kojima se kroz vježbanje joge zauzimaju pozicije koje su prisutne ili prepoznatljive na partizanskim spomenicima. Dakle, to je, rekao bih, više jedna alegorija nego neka ozbiljna priča. Ne, nije me strah, zato što vjerujem da živimo u pravnoj državi i očekujem da nadležna tijela, a to je prije svega policija, održe javni red i mir. Ni na koji način neću pristati na nikakve ucjene, niti ću pristati da netko sebi uzima isključivo pravo na domoljublje ili patriotizam. Ovo naravno i prerasta riječku priču, o ovome se čuli u Europi, ali primjerice, slučajno se poklapa sa inauguracijom Zorana Milanovića, koji je opet u svom nastupnom govoru i uopće ponašanjem odredio nekakav budući smjer, barem svoj, iz svog kabineta? Pa evo, čitao sam ovih dana neka izlaganja ili neke lamentacije, recimo admirala Domazeta ili Slobodana Prospera Novaka, pa skoro da bih se mogao složiti s njima. Sve je to jedna velika masonska zavjera u kojem smo izrežirali da Zoran Milanović pobjedi na izborima baš u godini u kojoj je Rijeka europska predstavnica kulture, a mi onda ovdje razvijamo kripto komunizam i kriptojugoslavensku priču. Ma dajte, ne budite smiješni. Da. Vi ste imali dugu povijest sa Zoranom Milanovićem, a što kažete na njegov izbor? I uopće na nastupni govor, i uopće na prilaženje cijelom tom doista dubokom problemu i hrvatskog, i ideološkog, i svjetonazorskog sukoba? Pa, o Zoranu Milanoviću svatko može naravno misliti što god želi. Zoran Milanović je političar sa karizmom, političar sa stavom koji se naravno nekima neće svidjeti, izuzetno inteligentan i izuzetno obrazovan. Kad kažem obrazovan, mislim na tu puno više od Linde Grabar Kitarović, ne? Ne, mislim više na više od formalnog obrazovanja. Dakle, čovjek koji razumije politiku i ono što politika u teoriji i u praksi jeste. Mislim da je to dokazao i svojim govorom koji je, rekao bih, obuhvatio glavninu problema koje su danas prisutne u Hrvatskoj. I ja se nadam da će moja djeca i moje unici živjeti upravo u takvoj Hrvatskoj o kojoj govori Zoran Milanović. A znači, vi ste odustali da će to biti za vašeg vremena? Pa vjerovatno će trebati malo vremena da se neke stvari u Hrvatskoj promijene. Dakle, mislim da je bilo dosta obećanja u kojima je neko rekao da će sve promijeniti u roku od nekoliko godina. Dakle, mislim da je ono što je predsjednik Milanović rekao dobar smjer u kojem se svi moramo zalagati da se Hrvatska dalje razvija. Milanović je formalno izašao iz SDP-a, međutim, što će se događati s SDP-om baš upravo u kontekstu Milanovićevog dolaska? Pa, pobjeda Zorana Milanovića na predsjedničkim izborima je sigurno veliki poticaj za SDP i činjenica je da je i nakon rezultata parlamentarnih izbora, a pogotovo nakon pobjede Zorana Milanovića, rejting SDP-a počeo rasti. Mislim da je to dobro, a naravno sad je na vodstvu stranke i predsjedniku da definira program i aktivnosti kojima će građane Hrvatske uvjeriti da je SDP upravo stranka koja može ostvariti Hrvatsku o kojoj je govorio Zoran Milanović. SDP sam, budući da ni vi niste nekakav neprijatelj velike koalicije sa HDZ-om. Evo, vidimo, jučer ste veoma srdačno dočekali ministra Ćorića, a i dobar ste sa Plenkovićem.
Pa gledajte, kao gradonačelnik ja sam srdačno dočekao svakog ministra i svakog predsjednika vlade u ovih proteklih 20 godina, jer to doživljavam poslom. Dakle, mi se ne moramo uvijek slagat u našim razmišljanjima ili u našem političkom svjetonazoru, ali posao je posao. I da, mogu reći da imam dobre odnose i sa premijerom Plenkovićem i sa većinom ministara iz ove vlade i to nije ništa čudno. Ako me pitate za takozvanu veliku koaliciju između SDP-a i HDZ-a, mislim da još nije vrijeme za to. Možda jednom u budućnosti, ne treba niti to isključiti. SDP je prošao svoju katarzu od Saveza komunista preko Stranke demokratskih promjena do Socijaldemokratske partije. HDZ tu katarzu još nije prošao. On je sada negdje na pola te katarze. Biće zanimljivo vidjeti kako će završiti ovi izbori unutar HDZ-a. U budućnosti sa nekim drugačijim HDZ-om ne isključujem niti takvu mogućnost. Jučer je Ante Tomić baš u našoj emisiji Presjek izjavio da je Sanaderov SDP bio ljeviji od Plenkovićevog. Mislite na HDZ? HDZ, pardon. Pa ne znam, teško mi je to reći. Činjenica je da je Sanader stranku vodio na jedan dosta autoritativan način, koji je završio tako kako je završio. Ali u ostalom ne bih se upuštao u probleme unutar HDZ-a, neka ih rješavaju oni sami. Po vašoj procjeni, tko će tu izaći kao pobjednik? Pa ne bih prognozirao, jer se bojim da bi moja prognoza mogla naštetiti mom favoritu. Ja znam ko je vaš favorit, vi ste 1000 puta i rekli. U osnovu je to Andrej Plenković. To ste vi rekli. Dobro. Vratimo se samo lokalnim temama. Jučer je bila sjednica gradskog vijeća. Ponovo se potegnulo pitanje vaše imovinske kartice. Hrvoje Burić je sad rekao da niste prijavili okućnicu, pokazao vlasnički list, a onda ste mu ga vi isparali. Je li to opet još jedan dokaz vašeg temperamenta ili mislite da doista to što je on pokazivo nije bilo u redu, nije bilo prikladno? Pa gledajte, kad Nancy Pelosi ispara Trumpov izvještaj o stanju u nacije, onda je to simpatično i onda je Nancy Pelosi heroj. A kad ja isparam dokumente koje mi uredno već godinama podvaljuje gospodin Burić, onda o tome moram odgovarati na ovakva pitanja. A je li istina da ste pogriješili ako niste prijavili okućnicu? Pa gledajte, ja sam tražio očitovanje od povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. Dobio sam njihov stav koji je javno objavljen, u kojem kaže da u mom ponašanju nema ničeg koruptivnog, da nema potrebe da bilo što mijenjam, da bi bilo dobro, ali da to nije obveza i nemam više što za dodati. Da, da bi bilo dobro. To će biti, kaže, naputak za nekakve druge slučaje, budući da bi trebao kod reizbora svaki dužnosnik ponovno preispitivati praktički vrijednost imovine. Pa, kad to bude bila obaveza, onda ću to učiniti. Dakle, apsolutno smatram da je svrha povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa da utvrdi da li postoji razlika u imovini na početku mandata i na kraju mandata. Dakle, ovo o čemu mi govorimo je pitanje vrijednosti mojeg stana kojeg sam ja kupio 2000. O čemu postoji ugovor. Naravno, kupio sam ga kreditom, pa postoji ugovor o kreditu i platio sam ga točno onoliko koliko piše u mojoj imovinskoj kartici. I vi ste čist ko suza? Pa ja vjerujem da jesam. Dobro. I završimo najlokalnijom temom koja je odavno prešla pak lokalne granice, a to su Maškare, riječki karneval koji završava za nekoliko dana. Kako će on izgledati? Jel kao trebao bi biti i drugačiji, budući da smo u kontekstu predstavnice kulture? Pa ovaj karneval, odnosno završna međunarodna karnevalska povorka koja kreće u nedjelju, će biti bogatija nego sve ostale do sada, zato što smo pozvali predstavnike gradova koji su bili ili koji će biti Europska predstavnica kulture, gradove prijatelje, još neke međunarodne goste, tako da imamo više nego ikada
gostiju iz inozemstva, uključivo primjerice i grupu iz New Orleansa, koji pod nazivom Mardi Gras ima taj jedan od sigurno najpoznatijih karnevala na svijetu. A s obzirom da sam kroz događanja koja su do sad bila, poput recimo Relija, Pariz, Bakar i slično, vidio dosta tema ovih dnevno-političkih od zvijezda, Tita, pionirskih uniformi, očekujem da će toga biti i u nedjelju. No, unatoč tome, evo, pozivam sve gledatelje širom Hrvatske da dođu u Rijeku u nedjelju, u svakom slučaju dobro će se zabaviti. Da, ja sam puno puta kao novinar pratio karneval, ali nikad nisam vidio masku sa vašim likom. Što se Riječani boje vas kroz satiru, ironiju prikazati? Pa, ne sjećam se, ali mislim da sam jednom ja nosio masku sa svojim likom. To je istina. Ne, vi ste sklon autoironiji, ali Riječani ne. Pa, gledajte, nekakva jedna od svrha ili ideja karnevala je i narugat se ili našalit se sa osobama, sa nekim aktualnim događanjima u društvu i tako. Nekako mi se čini da Riječani, ne samo Riječani, nego i ovaj riječki prsten koji aktivno ili dominantno sudjeluje u karnevalu, nekako je više skloni ljepotama maski, atraktivnosti maski, a manje ovoj nekakvoj satiri, da li je ona politička ili nekakva druga. O tome bi se u svakom slučaju dalo razgovarati, budući da, naravno, kao i sve u životu, i karneval ima svoje protivnike. Primjerice, evo, ja moram priznati da nisam ljubitelj karnevala. A što ćete s takvim ljudima u nedjelju? Što im savjetujete? Rijeka će biti okupirana maškarama. Što da rade ljudi koji nisu za karneval? Pa, postoje ceste koje će biti slobodne, možete se otići prošetati na Platak, možete se otići prošetati uz Žurkovo ili negdje drugdje. Naravno da svatko ima svoj stav o tomu, ali gledajte, ja bih karneval usporedio, barem u ovim našim krajevima, sa nogometom. Znači, voljeli ili ne voljeli nogomet ili karneval, oni su neizbležni u vašem životu i primjerice ove godine imamo Evropsko prvenstvo u nogometu koje će zaluditi veliki dio ljudi koji voli nogomet i bit će puno natezanja u domaćinstvima koji imaju samo jednu televiziju što će se gledati. Prema tome, nažalost, voljeli ili ne voljeli nogomet ili karneval, ne možete ga izbjeći. Dobro, citirat ću jednog našeg političara koji kaže: ako vam se ovdje ne sviđa, možete potražiti neki drugi grad. Time dokazujete vašu toleranciju praktički ovim što ste rekli. Pa, gledajte. Šalim se, naravno. Naravno, sigurno nije moja poruka. Vi ste me pitali što da radite taj dan. Pa evo, ja sam vam dao dva prijedloga. Možete se ići prošetati na Platak, a ako vam je to daleko, možete ići na Drenovu ili recimo na Kozalu, tamo se isto možete šetati. Dobro. Ali u svakom slučaju ovdje nema mjesta za ovakve kao ja, barem u vrijeme karnevala. Mašenka. Hvala ti, Ranko, na ovom razgovoru. Ranko Stojanac u Rijeci je razgovarao s riječkim gradonačelnikom Vojkom Obersnelom.